Dobar dan svima i hvala vas, hvala svim medijima što ste se odazvali danas na pres konferenciju. U četvrtak na dnevnom redu u Hrvatskom saboru je u drugome čitanju zakon o zaštiti prijavitelja nepravilnosti, takozvani zakon o zviždačima. Povod današnje pres konferencije je slučaj koji je prošle godine zatresao ne samo građanke i građane grada Kutine, već i cijelu Hrvatsku, a bio je kada je Andrijana Cvrtila prijavila svoga nadređenoga zbog nepravilnosti u radu i time postala simbol borbe protiv korupcije i koja je službeno i postala zviždačica koja je ustala protiv korupcije, rekla dosta je. Kako klub Socijaldemokrati kontinuirano surađuju sa zviždačima, danas vam zapravo objavljujemo da smo pripremili niz amandmana u njihovu zaštitu. Zahvaljujući zviždačima, kako javni, koji su javno istupili, tako i mnogim anonimnima, deseci afera je razotkriveno, a čitav niz ljudi je završilo iza rešetaka. Nažalost, mi moramo osnažiti položaj zviždača, da ih ohrabrimo, da zviždači izađu javno sa svojim javnim saznanjima, dokumentima i dokazima. Zato smo predložili niz amandmana gdje ćemo pružiti im adekvatnu, koji pružaju adekvatnu zaštitu samoga zviždača, koji zahtijevaju široki krug osoba kojima se zviždači mogu obratiti, žurno postupanje po prijavi, te pravila o pravilima o dokaznim materijalima, kao i naknada štete. Prema podacima iz Europske unije, više od polovice građana Republike Hrvatske smatra da ukoliko bi prijavili svoga nadređenoga, da bi bili ušutkani. Na kraju dana čak da bi poželili što su korupciju prijavili, da po njima ništa konstruktivni ishod se ne bi dogodio, jer tko je jači, taj tlači. Što znači da građani ne vjeruju u institucije, niti u to da će ih država zaštititi. U sustavu u kojem su DORH i USKOK politički dirigirani, mi ovisimo o hrabrosti pojedinaca da zaustave kriminal, i to često na njihovu osobnu štetu, jer su onda tada izloženi mobingu, gubitkom radnoga mjesta i gubitkom egzistencije. Zviždači su uz novinare prva brana obrane javnog interesa razotkrivanja korupcije i kriminala u društvu. Danas smo tu zbog Andrijane Cvrtile iz Kutine, od koje je i priča i zapravo i krenula prošle godine u srpnju, kao i zbog mnogih aktualnih i budućih prijavitelja nepravilnosti, koji su želju za pravdom stavili ispred svojih osobnih interesa. Predsjednik vlade često ističe kako ova vlada se bori protiv korupcije, stoga mi podnosimo i predlažemo i vladi i saborskim zastupnicima, kako vladajućima, tako i oporbenim zastupnicima, amandmane koji su predložili upravo oni koji su ustali protiv korupcije na svome radnome mjestu, i očekujemo pozitivne reakcije od istih. Prihvaćanjem amandmana kluba Socijaldemokrata dajemo odgovarajući zakonodavni okvir samoga zakona, a dizanjem ruke na amandmane zapravo zaista ukazujemo da se istinski borimo protiv korupcije. A hoće li predsjednik vlade, kojem su usta puna samo hvale kada je riječ o borbi protiv korupcije, to i u praksi potvrditi, uskoro ćemo i saznati. Zahvaljujem. U fokusu vaših amandmana? U fokusu naših amandmana je adekvatna zaštita samoga prijavitelja, da se proširi krug osoba kojima se zviždači mogu obratiti, da osim unutarnjih budu i vanjski prijavitelji, jer se zna da su unutarnji prijavitelji većinom 20% u bliskim odnosima sa samim poslodavcem, da se žurno postupe po prijavi, znači da ne dođe do dugoročnog postupka gdje se može tada manipulirati ili vršiti pritisak na određene svjedoke, tako da ne mogu zviždači imati osobe koje će jamčiti, odnosno također stati uz njih.